Lijep pozdrav poštovani gledatelji, počinje Dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama, ovo su vijesti koje donosimo u nastavku. Tužna obljetnica. 32 godine su prošle od strašnog pokolja u kojemu je ubijeno 24 mještana Četekovca, Balinaca i Čojluga. Nitko do danas za taj zločin nije odgovarao. Ponovno u školskim klupama. Počela je nova školska godina, a s njom i eksperimentalni program cjelodnevne nastave. U Virovitičko-podravskoj županiji provodi se u 4 škole. Ove godine 9 prvašića više nego lani. Slatinčani proslavili Dan grada i 726. godišnjicu prvog pisanog spomena Slatine. Kako se danas živi u tom gradu i usporavaju li političke nesuglasice u gradskom vijeću razvoj grada? 32 godine prošle su od jednog od najstrašnijih događaja na području Virovitičko-podravske županije. 4. rujna 1991. godine u napadu srbočetničkih postrojbi život je izgubilo 24 mještana podpapučkih naselja Četekovca, Balinaca i Čojluga. Do danas za taj zločin nitko nije odgovarao, a po 32. put obitelji ubijenih te brojna izaslanstva održali su komemorativni skup u njihovo sjećanje. Prije 32 godine mještani Četekovca, Balinaca i Čojluga doživjeli su najveću tragediju u svojim životima. U napadu srbočetničkih postrojbi život je izgubilo 24 mještana tih naselja. Još i danas svojeg sina oplakuje Slavko Košarog. Znate kako ti je kad izgubiš dijete. To vam je teško pričati. Da ne moš, sve moš povratiti, ali sina ne moš. Masakr 22 civila i 2 policajca jedna je od najstrašnijih tragedija u cijelom domovinskom ratu. Svi ubijeni bili su hrvatske nacionalnosti, a napad na sela započeo je 4. rujna, točno u 9 sati i 5 minuta. Teško je pronaći riječi kojima se mogu opisati ovi strašni događaji tog 4. rujna 1991. godine, kada su četnici napali ova naša pitoma slavonska sela, uništavajući sve što je hrvatsko, ne birajući ni sredstva ni cilj. Rušili su, palili i ubijali sve pred sobom. Iz godine u godinu ponavljamo da oni koji su gasili živote hrvatskih sinova moraju odgovarati za učinjeno. Kažu da se istina uvijek na kraju otkrije, ali put do nje je predug, najduži za obitelji mučenika čija su imena uklesana na ovom spomeniku. Za sve ubijene danas je po 32. put održan komemorativni skup, a opravdanja za ovakav zločin naglašeno je nema. Danas nakon 3 desetljeća kada gledamo ove prekrasne šume, ova pitoma polja, lako je zaboraviti na svu strahotu i užas koja se ovdje dešavala. Lako je zaboraviti na te zvijeri koje su pokušale zatrti svaki trag hrvatstva u ovim krajevima. Nažalost, prisutan je pokušaj revizionizma, prisutan je pokušaj prekrajanja povijesti, ali mi to nećemo dozvoliti. Za taj, kao i za brojne druge zločine diljem Virovitičko-podravske županije i Hrvatske, nitko nije odgovarao. Svi se nadaju da će se jednog dana zločinci ipak privesti pred lice pravde. Do danas smo puno puta na ovom mjestu konstatirali da se pravosudna suradnja je upitna ili se ne koristi u dovoljnoj mjeri između država. Kao što vidimo, danas možemo konstatirati da ona nije nikakva. Nije uopće ne postoji. Ili je postoji samo u pitanju srpskih žrtava, dok hrvatske nisu u prvom planu. Nakon komemorativnog skupa, po drugi puta održana je i tribina u organizaciji Slatinske HVIDRA, na kojem su nekadašnji akteri, kao i znanstvenici, progovorili o tom nezapamćenom zločinu u mirnim podpapučkim selima.
Školarci su se vratili u školske klupe. Prvi dan nove školske godine obilježio je i početak obrazovne reforme, odnosno eksperimentalne cjelodnevne nastave koja će se provoditi u 62 osnovne škole diljem Hrvatske. U Virovitičko-podravskoj županiji u školske klupe danas sjelo 5430 osnovaca u 411 razrednih odjela, te 2523 srednjoškolca koji će biti u 151 razredu. Ove godine po prvi puta u školu krenuo 651 prvašić, što je 9 više nego prošle godine. Eksperimentalni program provodit će se u 4 matične i 17 područnih škola u Virovitičko-podravskoj županiji. To su osnovne škole u Špišić-Bukovici, Gornjem Baziju, Suhopolju te Zdencima, čije učenike na prvi dan škole posjetio Virovitičko-podravski župan Igor Andrović i uz želje za uspješno školovanje prvašićima podijelio prigodne darove. Mi smo se zapravo pripremali cijelo ljeto za ovaj dobar početak i tako da vjerujem da će svima biti ovo dobar početak. Mi brojimo učenika 160 i s područnim školama naravno i spremno ulazimo u ovu reformu. Naravno da ćemo biti strpljivi i jesmo strpljivi jer znamo da ne može sve biti odjednom riješeno, svi oni zahtjevi ne mogu biti odmah ispunjeni, ali ovom reformom nadam se da ćemo postići one naše ciljeve koji su usmjereni ka učenicima, a to je upravo ovo što piše na panou, znači uravnotežen, održiv, učinkovit, pravedan sustav odgoja i obrazovanja. U eksperimentalni program cjelodnevne nastave u Hrvatskoj su od danas uključena 12373 učenika. Među njima su i učenici osnovne škole Ivana Gorana Kovačića iz Gornjeg Bazija. Njih 18-ero po prvi je put jutro sjelo u školske klupe i počelo do sada najvjerojatnije najuzbudljiviju životnu avanturu. Poseban dan u životu svakog prvašića. Sretni su i uzbuđeni i u osnovnoj školi Ivana Gorana Kovačića u Gornjem Baziju, gdje je 18 učenika po prvi put sjelo u školske klupe. Među njima su i Magdalena i Melisa koje su, kako kažu, jedva dočekale današnji dan. Zato što ne želim više ići u vrtić i zato što želim narast. Ja bih voljela izazove i nekakve prepreke. Da će ovo biti izazovna godina potvrđuje i učiteljica, baš kao i ravnatelj. Ova je osnovna škola jedna od ukupno 62 u Hrvatskoj koja će provoditi eksperimentalni program cjelodnevne nastave koji uključuje nove predmete, jaču satnicu pojedinih predmeta i pisanje zadaća u školi. Prirode društva se dijeli na prirodoslovlje, društvo i zajednicu i praktične vještine, što mene osobno raduje jer imali smo malo vremena. Djeca vole proučavati, izučavati, eksperimentirati, istraživati, čuli ste i sami prema nekim izjavama, vole izazove, za to treba vremena, tako da se radujem tom vremenu i praktičnim vještinama. Biće jako puno izazova, očekujemo i programski i vizualni identitet da će se u toku ove školske godine u cijelosti izmijeniti i spremni smo za te izazove. A za promjenu vizualnog identiteta škole zasigurno će im pomoći i 300.000 eura dobivenih od resornog ministarstva. Raspon sredstava bio je od oko 150 do 500.000 eura po školi, a škole će ih najviše iskoristiti za potrebe adaptacije i provedbe projekta. Planiramo jako puno nabava vezano uz opremanje učioničkog prostora i radnog prostora. Jako puno sredstava će se uložiti i u sportske terene i u didaktički materijal za rad. Mi smo doista vrlo dobro do odlično opremljeni, ali evo, došlo je vrijeme da se ulože, kažem, ozbiljna sredstva. Roditelji podijeljenih mišljenja. Iako reformu u neki podupiru, drugi pak izražavaju zabrinutost, ponajviše za snalaženje s novim predmetima. Koliko sam uspjela vidjeti u rasporedu, oni imaju u prvom razredu informatiku, dok je sin to tek u petom. Podupirem taj program zato što će djeca većinom sva imati više vremena za učenje, na primjer,
obavit će svoju zadaću u školi i bit će manje na mobitelu. Jedna od prednosti ovog programa zasigurno je i besplatna prehrana za osnovnoškolce, kao i financiranje udžbenika i radnih materijala, što uvelike financijskim rasterećuje roditelje. Jedna druga novina jako bitna iz pozicije onako roditelja je da je djetetu, odnosno učeniku, osigurano svaki dan dva, osigurana su svaki dan dva obroka. Ona su za učenika i za roditelja besplatna, kao i udžbenici i drugi obrazovni materijali. A kako će eksperiment proći, na koje će sve probleme naići ravnatelji, nastavnici, ali i učenici te njihovi roditelji, pokazat će naredne 4 godine koliko eksperimentalni program traje. Nakon toga cjelodnevna škola trebala bi zaživjeti u svim školama u Hrvatskoj. Svečanom sjednicom gradskog vijeća i polaganjem vijenaca proteklog vikenda obilježen je Dan grada Slatine i 726. godišnjica od prvog pisanog spomena imena Slatine. Govora je bilo o dosadašnjim ulaganjima, posebice u najmlađe, ali istaknuti su i europski projekti koji su znatno utjecali na vizuru grada, ali i na razvoj prigradskih naselja. Na sjednici su dodijeljena i priznanja grada Slatine i to laureatima koji su na poseban način doprinijeli razvoju društva i zajednice. Povodom Dana grada kolegica Hana Peternel razgovarala je sa Slatinčanima i otkrila što bi oni da mogu promijenili u gradu. Prošlo je 726 godina od prvog pisanog spomena imena Slatine. Grad je to duge povijesti, kulture i tradicije, a kakav je život Slatinčana provjerili smo na gradskim ulicama. Jao, loš. Jako loš. Žalostan. A zašto? I tako, što nema ništa, nikakvih sadržaja, nema ništa. Baš smo ono, niti posla, niti zadnja ničega. Rupa na svirilištu, kažu. E, baš tako. Pa lijep je život u Slatini, miran gradić, lijepo je. Kakav je? Pa nema posla, nema mladi, odlaze. Evo, to je Slatina je propala. Kakav je život? Pa super, super, kako se ko snađe. Neko dobro, neko loše, da. A na pitanje mogu li izdvojiti pozitivne i negativne strane života u Slatini, građani i u ovom slučaju podvojenoga mišljenja. Pozitivne stvari, ljudi, gradonačelnik se trudi, šta da mu kažem, nije baš da ide uvijek. A negativne stvari, još uvijek nema dovoljno posla u Slatini. Većina radi u Virovitici, uključujući mene. Pa ništa nema, ništa ne dešava. Pa ima mladi ljudi, ali samo ono što ide u školu i to je to. Pa recimo, evo na ovim ljetnim vrućinama nedostaje nam bazen svima u Slatini, a ovo drugo je sve ok. Najviše se, ističe gradonačelnik, treba ulagati u one najmlađe, zbog čega je mnogo sredstava uloženo u vrtiće i igrališta, a puno se odvaja i za stipendiranje mladih. Osim toga, dodaje, nova 34 parkirna mjesta izgrađena kod Doma zdravlja uvelike bi trebala olakšati život i rad mještana. Treba reći da je Slatina već sada energetski samodostatan grad, jer imamo dva velika polja solarna koja se grade i koja će na taj način omogućiti da grad bude doista zelen kakav je. Ponosimo se i parkiralištem kod Doma zdravlja, gdje smo riješili veliki problem oko parkiranja, oko vrtića, Doma zdravlja, hitne, pošte, inkubatora, dakle ono što je doista bilo problematično za mnoge one koji ujutro žure. Dakle, 34 nova parkirna mjesta i na taj način ćemo ove jeseni i ove godine lakše parkirati i funkcionirati u Slatini. No slabo u Slatini funkcionira gradsko vijeće. Oni koji odlučuju o sudbini grada nisu složni. Mi smo jedinstveni, jesmo mi sad vijećnici HDZ-a u oporbi, gdje se ne možemo nikako naći sa Domovinskim pokretom, koja je nama prirodno trebala biti stranka koja je uz nas. Tu je Fokus, tu je SDP koji ljulja se, ima razno raznih podmetanja u tom radu gradskog vijeća, gradonačelnika, svega. Tako da bojim se da ako ne skupimo glave u vrpu, da Slatina neće ići prema naprijed. Volja za pomake u naprijed ipak čini se postoji.
Ja bih želio da se sjedne, da se zapravo razgovara za dobrobit, a ovo što je želja nekih da pokušaju sebe na neki način malo istaći ili da neke svoje političke ciljeve preko vijeća i preko gradske uprave guraju, ja to nisam činio 7 godina i nastojim evo pomiriti sve, tako da sam otvoren za razgovor kao i moji partneri, stoga Slatina u srcu i Slatina za Slatinčane. Jer ipak kvalitetan život svih onih koji borave u gradu trebao bi biti na prvome mjestu. Pogledajmo još vremensku prognozu. Sutra će biti pretežno sunčano te i dalje razmjerno vjetrovito, osobito na Jadranu. Ujutro na jugu zemlje, a od sredine dana u unutrašnjosti, izgledna je prolazno umjerena, u gorju i povećana na oblaka, no uglavnom će biti suho. Puhat će većinom umjeren sjeveroistočni vjetar, a na Jadranu jaka bura, na udare olujna, podnove lebita i orkanska, u drugom dijelu dana u postupnom slabljenju. Najniža jutarnja temperatura zraka bit će od 10 do 15, na moru uglavnom između 18 i 23, a najviša dnevna između 21 i 26, na moru od 26 do 31 Celzijev stupanj. Na području cijele zemlje biometeorološke prilike će kao i prethodnih dana biti uglavnom povoljne. Veći dio dana bit će ugodno i toplo, što će mnogi iskoristiti za boravak na otvorenom. Sunčano vrijeme dodatno će pogodovati dobrom raspoloženju, primjerenoj koncentraciji i radnom elanu. UV indeks na područjima uz Jadran bit će visok, pa se još uvijek savjetuje adekvatna zaštita kože i očiju. Idućih će dana prevladavati sunčano, na moru i vedro, uz postupan porast temperature zraka. U četvrtak je na krajnjem jugu moguć lokalni pljusak. Umjeren sjeveroistočni vjetar na kopnu će slabjeti i okretati na istočni. Na Jadranu će puhati umjerena bura, u srijedu još i jaka, a u popodnevnim satima okretat će na slab do umjeren sjeverozapadnjak. Toliko za danas, stigli smo do kraja dnevnika. Hvala vam na pozornosti i do sutra. Lijep pozdrav!